samo gleda. Molim te, nemoj me pojest. Medved samo gleda. I onda on veli, molim te, ja sam otac troje djece, imam ženu, djeca su mi mala, još radi, moram odraditi, moram odhraniti svoju djecu, nemoj me pojest, molim te. Medved samo gleda. I onda, kad je vidio to, ne pali, išao, mislim, već pada u očaj, on veli, ja sam vjernik. Kad bi ti samo znao kakav sam ja vjernik, kršćanin, katolik. Koliko ja pomažem u mojoj župi, koliko ja pomažem ovom župniku i koliko moja crkva mene treba. I ovaj ga samo gleda. I onda medved se približava. I on veli medved, molim te, nemoj, joj, e, pa mi smo, pa Isus Krist, on, hoćemo navješiti Isusa Krista. Znate što je Isus Krist? Pa on je i tebe stvorio. Pa i mene. Pa i ti si Božje biće. Pa aj, i ti živi ko i ja, kršćanski. Pa ajmo sad govoriti. I kad je rekao, aj, i ti živi kršćanski kao što ja živim kršćanski, medved stade. I odmakao se malo, gledao prema gore i kao svjetlo ga obasio. I ovaj gleda, čudo. Isus je čuo njegovu molitvu. Medved neće ga pojest. I medved gleda u ekstazi. Ovaj ne može vjerovat. I medved ovako napravi u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. I ovaj ne mogu vjerovat, ovaj se križa. I medved onda kaže, blagoslovi Gospodine nas i ove darove. Pa ćemo da dobiti po tvojoj dobroti, po Kristu Gospodine naše mame. Ok, to je uvod u ono što ja moram reći. Na riječi, mislim ovo je fora, zgodna fora, na riječi kad je rekao nemoj me pojest, ti si isto Božje biće, a budi kršćanin kao što sam ja, katolik kao što sam ja, i medved je odgovorio, ok, ja ću se pomoliti, ja ću tebe pojest. Što ću reći? Želim govoriti o našem kršćanstvu, našem katoličanstvu, šta znači biti katolik, šta znači biti kršćanin. Medvjed je to shvatio kao u ime Oca i Sina i Duha Svetog, blagoslovi Gospode nas i tvoje darove, kao što se svi pomolimo prije jela. Šta znači biti kršćanin katolik? Jel to znači samo se prekrižiti? Samo se prekrižiti? Jel to znači samo naići gore na gornja, na kamenita vrata i zapaliti svijeću, primiti svećenika na blagoslov, obaviti sakramente? Šta znači biti katolik?